Kamo da vidimo da li gospodin Saxon treba da svečanu izjavu. Alors, monsieur Saxon, vous mettez... Sudac, gospodine Saxon, možete preći na mjesto za svjedoka. Gospođa Dal, časni sude, volila bih prvo nešto reći. Žao mi je, ali htjeli bismo dobiti priliku da provjerimo što stoji u transkriptu, da vidimo kakva su pitanja i da vidimo kakva se pitanja zapravo postavljaju. Sudac, ne, ovo je nalog vijeća, to će se sada odigrati odmah i on sada mora odgovoriti na naša pitanja. Mi ćemo postavljati pitanja na način koji je uzeta ova izjava. Tužiteljica, oprostite, časni sude, gospodin Saxon je službenik Međunarodnog suda koji ima pravo, kao što sam i ja imala pravo kada me gospodin Šešelj optužio za neispravno ponašanje, da dobije savjet. I sada je preuranjeno da se gospodina Saxona prisiljava da daje svečanu izjavu bez da mu se jasno stavi do znanja kakva pitanja će se njemu uopće postavljati i da li možda postoje i drugi načini kojima bi se moglo izbjeći da osoblje tužiteljstva daje informacije koje bi se možda mogle dobiti na drugi način. Svjedoci se ispituju u prisutnosti istražitelja, vode se bilješke, postoje različite druge vrste informacija koje nastaju u isto tom trenutku kada se ispituje svjedoka. Sudac, gospođo, vi sada ne postupate ispravno. Gospodin Saxon nije ni zbog čega optužen. On je pozvan ovamo da nam kaže na koji način se odvija određena procedura. Njega se ni za što ne optužuje. Ako vi mislite da se sad vama nešto predbacuje, to je vaše mišljenje. Mi želimo znati